Znači ovaj sjeti bijelo, a ovaj sjeti zeleno. Aj, samo zeleno. Samo zeleno. To je laser, ovo je. E, to se zove kristal kalcita. Što se ovo čuje? Ništa. E, a ovdje iza vas su tu vidit će ostaci školjki koje su davno živjeli prije od 45 milijuna godina. Znate koliko je to? Pa 93 milijuna godina. Ali ni tu nije kraj, imamo i 150 milijuna godina. A šišmiši su jake korisne životinje, znate? Ako ljudi ne